was a good feeling, you know, like everybody was nice to me. Imam stvarno dobar osjećaj. Svi su prema meni pažljivi te se osjećam dobrodošlo. To mi je uvelike olakšalo promjenu sredine te pomoglo da uživam unutar momčadi. Proveli smo par dana u Rovinju, nešto u Rijeci, a sad smo već duže vrijeme u Španjolskoj. Ovdje je lijepo vrijeme pa su i treninzi odlični, ma sve je zaista savršeno. Good training and everything perfect to be ready for the start of season. Okružje, kao i sama momčad, je vrlo pozitivno. Osjetim da u ekipi još ima rezerve, jer znam da je prošla sezona s osvajanjem kupa i nastupom u Europskoj ligi bila odlična. No, energija je i sada odlična, svi su puni motiva i to me također čini sretnim. Kad sam došao u Rovinj, bio sam sam u sobi, ali već sljedeći dan moj cimer je postao Tomasov i odmah me odlično prihvatio, rekao mi je, ajde brate, duhovit je, vrlo drag, s njim provodim puno vremena, ali sa svima sam zaista super. A imam i našeg oružara Gašija, također Albanca, koji mi puno pomaže. Also I have Gashi here, one Albanian, so he helped me also for everything. You can expect that in every chance what I will get, you know, I will make the maximum. Navijači mogu očekivati da ću svaku prigodu koju dobijem iskoristiti maksimalno u korist ekipe jer nogomet je momčadska igra. Daću sve od sebe za Rijeku. Znam da svi od napadača uvijek očekuju da daje golove, no način na koji se golovi postižu i nije toliko bitan. Ja ću probati uvijek ići maksimalno, a golovi će, nadam se, doći u budućnosti. It will be good to score how much more I can, you know, like. So it's not easy, normal, but I will try to give the best always, so I think also the goals will come in future.